Bismillahirrahmanirrahim. Draga braćo, poštovane sestre, cijenjeni prijatelji, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Mir i spas Božji neka je sa vama. Danas, nažalost, nismo mogli klanjati Bajram namaz u našem džematu. To nas je jako rastužilo, jako pogodilo. Ali vjernik treba uvijek razumjeti stanje i situaciju i biti strpljiv, jer poslije teškoće uvijek dolazi razgala. Umjesto bajramske hudbe danas ću vam prenijeti riječi i čestitke Reisul Uleme Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, doktora Husein Efendije Kavazovića. On kaže: Bismillahirrahmanirrahim. Hvala Allahu, gospodaru svjetova i svega što znamo i što ne znamo, što vidimo i što ne vidimo. Neka se njegova velika milost prospe na plemenitog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu porodicu, njegove ashabe i sljedbenike u svim vremenima. U našem ovozemaljskom životu još jednom nas je pogodio Ramazan. Mogli smo u danima iza nas osjetiti njegov bereket i zaslužiti Allahovu milost i oprost. Ovaj Ramazan ćemo pamtiti po velikoj kušnji koja nas je zadesila. Suočili smo se sa sićušnim, golim, okom nevidljivim virusom koji je svojom agresivnošću pokazao koliko smo slabi i nemoćni. Cijelo čovječanstvo je osjetilo strah. Svi narodi i sve države, bez obzira na to kolika je njihova moć i sila, bili su bespomoćni. Na vrhuncu te nevolje trebalo je da čujemo ajet koji se baš na nas odnosi, gdje Allah kaže u suri Al-Alaq: uistinu čovjek se uzoholi čim se neovisnim osjeti, a gospodaru tvome će se doista svi vratiti. Vjera je staza na koju čovjek stupa u potpunoj predanosti Allahu dželešanu. To je program u kojem se živi, mjesto gdje se razlučuje istina od neistine, pravda od nepravde, a pravi put od krivoga puta. Vjera je najdublji osjećaj odgovornosti naspram života. Savjest koja stalno iskrsava pred nama i govori nam da ne činimo drugima ono što ne bismo poželjeli da drugi čine nama. Čovjek je stvoren od zemnog praha u kojeg Allah je udahnuo dušu i život. Postojan i ispravan put je samo onaj koji vodi Božjem zadovoljstvu, istini i pravdi, poštivanju zakona Božjih i ljudskih, koji vjernici ištu svakim danom u svojim dovama, kada kažu: uputi nas na pravi put, na put onih kojima si milost svoju darovao, a ne onih koji su protiv sebe sržbu izazvali, niti onih koji su zalutali. Naš vjerovjesnik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem često je upućivao dovu: Gospodaru moj, pokaži mi istinu istinom i osposobi me da je slijedim, a pokaži mi pokvarenost pokvarenom i osposobi me da je se klonim. Nema vjere bez rada, niti pobožnosti bez dobročinstva. Na to nas stalno podsjeća Kur'an. Islam u činu pobožnosti ne vidi isključivo molitvu, jer šta bi Bogu značila naša molitva ako bi naš život u vjeri bio lišen dobročinstva i pravednosti u zajednici? Prisila na vjeru prema islamskom učenju duhovno je ubistvo, skrnavljenje Božje volje, a takva je i zabrana ispovjedanja vjere.
Muhammed sallallahu alejhi ve sellem poštovao je obrede Jevreja i kršćana i čak ih posticao da ih obave u njegovoj džamiji. Nikada nije prekidao ljude u govoru. U hadisima se bilježi da bi svakom govorniku posvetio dužnu pažnju, a svoje lice ne bi okretao od govornika sve dok ne bi završio svoj govor. Obaveza je muslimana da bdije na granicama slobode, vjerovanja, postupanja i govora za sebe i za druge. Musliman ne može šutjeti onda kada vidi da se gazi ljudsko dostojanstvo ili želi laž nametnuti kao pravilo i vrijednost. Bog nas savjetuje da se ljudima obraćamo na uljudan način, pa čak i onda kada znamo da griješi, kako bismo izbjegli još veću frustraciju ili, ne daj Bože, proizveli mržnju. Vrhunac moralne budnosti na koju su ukazivali svi vjerovjesnici je u tome da drugima ne činimo ono što ne bismo poželjeli da se nama čini. Socijalna budnost posebno dolazi do izražaja u vrijeme kriza i poremećaja. Danas je važno zaštititi zdravlje ljudi i očuvati prilike za rad. U protekla 3 mjeseca pokazalo se koliko je važna socijalna budnost u zaštiti zdravlja ljudi. Mnogo toga smo naučili. Sada trebamo uz mjere zaštite zdravlja učiniti više da se društveni život obnovi, da se radi i privređuje u okolnostima u kojima jesmo. Uz Božju pomoć i marljiv rad svih u zajednici, moguće je, ako Bog da, prebroditi svaku poteškoću. Poslije svake muke i poteškoće dolazi i olakšanje, zapisano je u časnom Kur'anu. Draga braćo i sestre, oslonimo se na Allaha, imajmo povjerenja jedni u druge i pouzdajmo se u naše znanje. Poteškoće koje su pred nama moći ćemo savladati ako budemo zajedno. Trebamo ujediniti naše snage i pomoći jedni drugima. Ovo nekoliko mjeseci koji su iza nas pokazali su nam koliko je sve ljudsko slabo i krhko i koliko je važna solidarnost među ljudima. Neka nas Allah osnaži u slozi i ljubavi, u posvećenosti miru i razumijevanju među ljudima i zajednicama. Radost Bajrama podijelite sa svojim najmilijima, komšijama i prijateljima. Zatražimo halala za ružne postupke i oprostimo jedni drugima, jer Bog voli one koji praštaju. Neka nam Bajram vrati vjeru i nadu u bolje sutra. Neka među nama vlada sloga. Neka nam zajedništvo u vjeri i ljubavi povrati samopouzdanje i u milosti Božjoj nađemo utočište od naših slabosti. Svim muslimanima u Bosni i Hercegovini želim blagoslovljene dane Bajrama. Posebno ga želim čestitati prognanim, bolesnim i nemoćnim, s dovom Stvoritelju uzvišenom da im bude na pomoći. Posebne bajramske čestitke upućujem našoj braći u Srbiji, Hrvatskoj, Sloveniji, Kosovu, Makedoniji i Crnoj Gori, te muslimanima u bošnjačkoj dijaspori i svim muslimanima u svijetu. Bajram Šerif Mubarek Olson. Reisul Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, dr. Husein Elija Kavazović. I ja se pridružujem bajramskim čestitkama našeg uvaženog Reisul Uleme, prije svega vama, poštovane džematlije, a onda svima muslimanima cijelog svijeta. Uz dovu Allahu Đelešanuhu da nam na ovaj veliki dan svima oprosti i da ukabuli naš post i naša dobra djela koja smo učinili dok smo postili. Neka vam je sretan i hajirli Bajram. Bajram Šerif Mubarek.